Došli u moju kuhinju. Danas ću praviti kolac sa nutelom. Za to mi je potrebno brašno, šećer, mlijeko, suvi kvasac, dva jaja, malo soli, otopljeni puter, za premazivanje jedne žumance, malo mlijeka, malo ulja i trebat će mi nutela za premazivanje kora. Sada ću uzeti i zamesiti testo, odnosno pomešat ću brašno, šećer, suvi kvasac, i dodat ću malo soli. Dodat ću mlako mlijeko. Otopljeni puter. I dva jaja. Ću sad izmiješati varjačom. Malo brašna posuću i još malo ću mesiti. Sada ću testo vratiti u činiju i ostaviti da odmara. Posuti malo ulje. I testo ću malo premesiti. Prekrit ću folijom i ostavit ću jedno pola sata da odmara. Evo, testo je naraslo. Sada ću ga staviti na dasku. Posut ću brašno malo. Malo ću ga premesiti. I testo ću podeliti na 4 dela. Svaki komad rastanjem u obliku kruga. I uzet ću jednu okruglu posudu, odnosno činiju, koji će mi biti kao, odredit će mi veličinu. I sada ću isto uraditi i sa ostalim testo. Stavila sam papir za pečenje na dasku. I sada ću premazati koru. Prethodno odrediti veličinu, malo ću pritisnuti prekreću drugim krugom. Premazivati dok ne utrošim kore, odnosno zadnja se ne premazuje. I sada ću prekriti sa zadnjom korom. Čini od kore. I sada ću vješati testa. Uzet ću čašu i od gore ću utisnuti krug. I sada ću ovo testo preseći, odnosno iseći ću
prvo na 8 deglova, a posle ću još iseći. I sada ove druga ću još svaki prepolovim. I presavit ću dva puta i kraje ću spojiti. Premestite u tepsiju. Vredno sam uključila na 180 stepeni da se zagreje. A u žumarice ću staviti malo mlijeka. I premazat ću kolač. Kolač ću peći jedno 15-20 minuta. Evo, kolač sa Nutellom je gotov, sada ću ostaviti da se ohladi i može da se služi. Ovaj recept kao i ostale moje recepte možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Prijetno!